Prijatelji, pozdravljam vas! Sigurna sam da ćete od danas, nakon ovog videa, ovo dodavati svim svojim biljkama. Zato obratite pažnju na svaki savjet, svaku tehniku i svaki korak po korak, jer će od danas sve vaše biljke cvjetati i ubrzano rasti, a i primiti sve potrebne hranjive materije. Ali prvo, pritisnite like i podijelite ovaj video sa što više ljudi, a za vas koji ste novi, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijedan savjet. Pa idemo na video. Ako uzgajate povrće ili cvijeće, hitno vam treba đubrivo, ali ne želite da trošite novac na skupa đubriva. Sigurna sam da ćete od danas početi da dodajete ovu prihranu vašim biljkama, jer će ona uskoro postati nezamisliva u organskom uzgoju cvijeća, povrća, voća i začinskog bilja. Tako je, ukratko, jako je efikasno za sve naše biljke. Zato ostanite do kraja videa kako ne biste propustili ovaj savjet. Potrebna vam je jedna supena kašika suvog kvasca. Korica od jednog limuna. Ovaj savjet će vam pomoći da vaše biljke procvjetaju i aktiviraju rast i razvoj plodova, a najbolje je što će biti potpuno organski. Sve prelijte sa 200 ml tople vode i dodajte 1 lovorov list. Poklopite i ostavite da odstoji 2 sata. Svojstva koja želimo i koja su potrebna našim biljkama preći će sva u ovu vodu. Sada je u koncentrisanoj formi. Nećemo je koristiti kao ovakvu, nego ćemo je razblažiti. Dakle, razblažit ćemo ovu količinu koncentrata sa 10 litara vode. Sa ovom tekućinom možete zalijevati vaše biljke svakih 15 dana, a možete ih i prskati po listovima i plodovima. Najbolje je to činiti ujutro rano ili navečer kasno. Na ovaj način će sve vaše biljke biti prelijepe, sa zelenim listovima, zdravim korijenjem, zaista pune hranjivih tvari, spremne za cvjetanje i rast. A imajući na umu da radi za sve biljke, uključujući kaktuse i sukulente, geranijum, ruže, paradajz, papriku, krastavac, tikvice, boranije i ostale povrtlarske kulture, zaista djeluje za sve biljke bez izuzetka. Dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što više ljudi i ne zaboravite se pretplatiti ovdje na kanalu i uključiti sva obavještenja. Ovo je kanal koji uvijek smisli nešto novo za sve vaše biljke. Hvala vam na gledanju.